nebo, bistre rijeke, zelena polja, prepuna cvijeća. Tu sam rođen i tu živim, to je moja voljena zemlja. Zeca, zbog prekrasnih rijeka i dolina. Zeca, da uvijek se postupi fino. Cijenom i maratonom ti se prosalo i cijelu crnu goru zadivio. Najljepša si u zoru, kad ti sunce obasija goru. Zeca je moj rodni kraj, moj najmiliji zavica. Dođe, pravi se zvećani koji živi u Zeci, imaju najljepša dvorišta na njivama i svojim baštama. Vrijedno rade zvećani. Zvećani se bave ribolovom, čučarstvom, bočarstvom, povrtarstvom, stočarstvom. U Zeci imamo razne prodavnice, banku, poštu, prodavnicu, dom zdravlje, dom kulture, škole, vrtići, apoteke, terene. Naša škola u Zeci je lijepa i možemo u njoj nešto dobro i pametno naučiti. Djevčaci i djevojčice se rađe što žive u Zeci, čuje se kako ptice pjevaju pjesmu svoje voljeno i Zeci. Sad čekajem. Zeci, u srcu moje domovine živi jedna gorska vila. Prelijepa je, zgodna i uvijek je takva bila. Ona nosi šešir plavi, haljina joj raznih boja, ali srce njeno ljepše od plavog mora. Sva radosna gorska svijeće, ljubavlju ih ispreća, pa ko ovdje tajna može da se njoj ne vraća. Zeto moja gorska vila, ti si majka mog djetinca, sve ti ovo srećno bilo. Čista, svojom ljepotom mršava planetu i daje podršku svom svijetu. Zeto moja, tobom teku rijeke, mnoge koje daju idu u životu i jeđu u svijetu. Zeto svijeće, najljepše je boja, zeto moja, tvoja su polja uvijek zelena, njiva su tvoje plodne, zeto moja za svijetu. Proljeće u Zeci. Moje omiljeno godišnje doba je proljeće. Proljeće je najveselije i najljepše godišnje doba. Čuje se veseli cvrčak ptica, cvijeće cvjeta i miriše. Livade su dobile novo zeleno travnato odijelo. Po njima trče vesela i razredana djeca. Igraju se raznih igara i pjevaju u proljeću. Šareni leptiri lete od cvijeta do cvijeta. Ljudi počinju u radu u livama, sade voće i silu povrće. Također orezuju svoje voćnjake i vinograde, sređuju dvorišta i tako dalje. Domaće životinje su već... Moj zavičaj, daj mi minut u moj kraj, u moj zavičaj. I vidjet ću koliko sam srećna, koliko ljubav moju da bude vječna. Mjesto gdje godišnja doba su raj, jesu moj zavičaj, igre koje vječno traju su u mom zavičaju. Tamo gdje prijateljstvo dugo traju su u mom zavičaju, tamo gdje djeca se slažu, jesu u mom zavičaju, tamo gdje svi se vole, jesu u zavičaju mom. Ljubav. Ljubav ima skoro sve. Ljubav sam dobijala. A ljubav sam joj živi voli, ljubav ne počinu. Zeta, moja zeta umjela, u njoj sam se ja rodila. Moja zeta prima mjesto sa drugarima duši i dan često. U zeti i školu ja učim, nešto fino da naučim, da postanem dobro dijete i da uvijek volim svoje. Proljeće u Zeci. Sunce je toplo zasijalo, sve na travi obasjalo. Topli dan je veselo nam stižu, na njih drugarima nađe bliže. Ptice ti se ljube, sve brže stižu, dok djeca na livadi razne igre nude. Ptice svoju veselu pjesmu pjevaju na krovovima kuća s igrom. Proljeće je sada tuči na livadi. Kraj duga, počelo proljeće. Sunce se rasvijetlilo, lista i cvijeta drveće, a djeca se smije. Trava je zelena, prije se raznih boja, prosvjeta po polju koja je zatim. Ljama zemlji obrađuju ljudi. Polje se zatim svojim izvršćima, da zavljate zlatno sunce vire. Rao se zeleni, polje se žive, da se vladjačija pjesmice polje. Da na plavu snimimo drugu ima.